kolege, dakle, završena utakmica, na kraju gledaš postiže konačan rezultat, 2-0, sa nama su šefovi stručnih štabova, gospoda Denis Ćorić i Dejan Klaprić. Počet ćemo sa vama, gospodine Ćorić, zamolit ću vas za vaš kratak osvrt na večerašnjih 90 minuta. Prije svega, lijep pozdrav svima. Ovu priliku moram iskoristiti da čestitam Veleži na pobjedi. Što se tiče same utakmice, mislim da moja ekipa večeras je odigrala dosta dobru utakmicu, danak neiskustva pojedinih mojih dečki koji odrastaju uz ove utakmice nas je koštalo, ali to ne umanjiva pobjedu Veleža gdje evidentno posjeduje kvalitetu, vidjeli ste i sami da imaju automatizme u igri i sigurno kad pogledate svih 90 minuta zaslužena pobjeda, ali kaže ostaje mi žal što možda od ovih šansi što smo imali nismo zabili, ali opet kažem, vratit će se negdje drugo. Čestitke mojim momcima, bez obzira na rezultat od 2-0, pokazali su danas i borbenost i htjenje i ono što radimo cijelu sezonu i sigurno da na ove dečke treba obratiti pažnju i sigurno evo ova tri kola još ćemo nastaviti, nadam se, u ovome ritmu i odigrati ove tri utakmice korektno, pošteno do kraja, pa vidjet ćemo evo na kraju kako će to sve završiti. Hvala za sad, gospodine Klaprić, važna pobjeda za Veležan na korak od cilja. Zamolit ću vas za komentar. Dobro večer svima. Čestitke, hvala na čestitkama i također uzvraćam čestitke na dobroj igri Posuša. Psihološki jako teška utakmica za nas zbog važnosti utakmice, jer ta pobjeda znamo svi što nam donosi. Mi smo u utakmicu ušli prilično dobro, taktički smo pripremili određeno iznenađenje za Posuše u fazi obrane. Kolega trener je reagirao i promijenio je sustav igre nakon toga, gdje je Posuše, a u tom trenutku smo kod našeg vodstva 1-0 imali šansu u Vehabovi, prečku, jel? I još neke situacije opasne gdje smo mogli utakmicu odvesti u mirnije vode već u toj prvoj trećini. Nakon promjene sustava igre Posuše nam je, mi se nismo dobro adaptirali u tom trenutku na promjenu, i imali smo tih zadnjih 15 minuta određenih problema. Posuće nam je preuzelo posjed i dolazilo je u našu trećinu i stvaralo opasne situacije. U drugom poluvremenu smo se mi konsolidirali i adaptirali bolje na promjenu Posuća. Imali smo i određenih problema sa ozljedama i umorom igrača koji nas je snašao zbog ritma utakmica i tanjeg rostera koji mi imamo u ovoj sezoni. Međutim, zabio je Haskić gol, jako sam sretan zbog njega da je zabio gol nakon malo duže vremena, i mi smo onda otišli na 2-0 i rutinski smo utakmicu priveli kraju. Pa da vam, kolegi, ukoliko ima neko pitanja, zvolite. Evo, ja također želim se najbolje posjeću, stvarno su ekipa koja igra jako dobar nogomet, imaju odlične igrače, odličnog trenera i taj klub je na dobrom putu, zaista su mi simpatični i sviđa mi se kako oni igraju. I također želim čestitati mojim igračima da su u ovom psihološki teškom trenutku bili snažni, iznašli put po pobjede i sačuvali mrežu netaknutom u ovakvoj utakmici. Ja ću vam zahvaliti, imamo kolege, pitanja nema, dakle te konferencija je završena. Hvala. Sretno i nastavno. Također.